Audi, stvarno malo zaužava. A mi upravo idemo dalje, Post Malone, Dennis Lloyd, James Jones. To je sve ono što slušaš narednih 10 minuta u filmu Zvečeri. Malo mi nešto stisnu grlo, ako s njim primijetiš, pa ću samo da čim prije prestane pričati i čim prije tebi pustili nešto svježno za pojačati. Thank you.